Preko Obrovca, Gračaca, Plitvica, ovuda se do postavljanja balvana u kolovozu 1990. godine prolazilo prema Zagrebu. Od Zadra do Zagreba trebalo je 3,5 ili 4 sata. Ponovno je kolovoz, ali ovaj put kolovoz 1995. Ovo su prvi snimci oslobođene ceste koja vodi kroz Velebit. I nije bilo lako izdržati Velebit, ali termiti i poskoci srasli su s njim. Uz kišu i snijeg neprestano budnog oka dočekali su Oluju. Skupne snage specijalne policije Ministarstva unutarnjih poslova na Čelavcu. Hrvatska radiotelevizija, gledate prvi program Hrvatske radiotelevizije, još uvijek ne izravno preko odašiljača na Čelavcu, ali uskoro da. Čelavac, odašiljač od vitalnog i strateškog značenja, preko kojega su četnici sve do sada onemogućavali prijam radio i televizijskog signala, ponovno će vrlo brzo biti središte odašiljanja tonskih i slikovnih signala. Oprema je uglavnom sačuvana. U bijegu oni kojima nikad i nije pripadala nisu je stigli uništiti. Pa ja sam davno, još 90. godine rekao da je ovo rat ljubavi i mislim da jučerašnji dan, današnji i ovi dani koji slijede će biti potvrda svega toga. Nakon 5 godina, evo, doživio sam da je Hrvatska slobodna. Odavde cesta vodi u Gračac, a iz Gračaca dalje prema Bruvnu, dakako oslobođenom Bruvnu. Nailazimo na kuću u kojoj je bio smješten četnički centar veza. Na ulaznim vratima upozorenje, nezaposlenima ulaz zabranjen, pokucaj i pričekaj. A mi dodajemo odmah ili sad. U centru veza vidimo smještaj je bio vrlo ugodan. Umjesto madraca daske, umjesto jastuka kartoni. Nekome od njih iz ruku je ispala knjižica. Nailazimo i na Milana Martića, ali naravno samo na slici. Eto, zadovoljstvo mi je reći da smo u potpunosti ovladali planiranim prostorom. Napredujemo i dalje. Momci su iznimno zadovoljni, sretni. Uz nadljudske napore izvršili su ono što smo se pripremali 5 godina.